Azuro i vještica. Bila je to duga noć za Azura i kada se ujutro napokon probudio, mislio je da će sve biti bolje, ali nije. Nakon velike vrućice jako ga je peklo grlo. Krenuo je on kašljati, a onda pčiha! I uhvatio se za usta. Kada je vidio da zavjese gore, nije mogao vjerovati da je on to ispljunuo vatru. Kada je pogasio zavjese, na trenutak je čak i bio sretan. Pa, ja sam sada zmaj kao i svi ostali. Ali Azuro, pa ti si vatrogasac. Kako možeš kao jedan vatrogasac rigati vatru? Pipi, moraš čuvati, to će biti naša tajna. Ne smiješ nikome reći da više ne mogu rigati vodu. I njihova tajna je bila na sigurnom. Sve do onog dana kada je crkveno zvono zazvonilo i upozorilo na požar u seoskoj školi. Tada, na sveopće iznenađenje, Azuro poleti iznad vatre, ali nije ju ugasio. Kada su vatrogasci ugasili vatru, Azuro je sav prestrašen stajao. Došao je njegov načelnik. Upitao ga je što se to događa. Azuro je sve objasnio. Ali Azuro, tvoja je tajna mogla imati teške posljedice. Brzo, moraš proći kroz mračnu šumu, hodati u smrdljivu močvaru i pronaći vješticu Pustulu. Ona ti jedina u tome može pomoći. Azuro i Pipi krenuli su na put. Došli su do jedne čudne kuće. Znali su da tu živi vještica. Približili su se vratima i pokucali. A tada su se vrata odškrinula. Tko me to osuđuje smetati? Čuli su neki visoki glas, a unutra su ugledali djevojčicu vješticu. Ja sam Pustula, najmoćnija vještica na ovom svijetu. Kako vam mogu pomoći? Azuro je sve objasnio. Zmaj koji riga vodu, kakav je to užas, a zatim počne rigati vatru. Ovo je zapravo prava zagonetka za jednu Pustulu. Ništa ti ne brini. Ti samo budi tiho i pričekaj, a ja ću ti već napraviti tajni napitak. I tako je vještica krenula ubacivati razne smjese. Krenula izgovarati tajanstvene riječi, dok je u golem kotao ubacivala sadržaj svakakvih bočica. Nekakvo pljesnivo korijenje i dlake od... bolje da ne znate dlake od čega. Evo ga, sve je spremno. Azuro je popio čarobni napitak. Ali tada je krenuo mijenjati boje za redom. Plava, narančasta, zelena, žuta, ljubičasta, crvena, žuta, plava, narančasta, zelena. Promijenio je sve boje. Izgleda da sam u nečemu pogriješila. To je sigurno bilo zato što vi niste bili tiho. Ali ne brini, sada ću ja uzeti svoj štapić. Krenula ona mahati svojim čarobnim štapićem i pozivati u pomoć crnu magiju. Abrakada crno, abrakada plavo, abrakadabra, neka sve postane kao što je bilo. Ali Azuro se pretvorio u zeca. A tada tres. Može li mi netko objasniti što se to ovdje zbiva? Morgana, pa što to opet izvodiš? Ali tetice, pa ja sam samo htjela glumiti tebe. Morgana, počisti taj nered. Azuro je tada pravoj vještici sve objasnio. Ništa ti ne brini, Azuro, samo ovdje pričekaj, a ja ću ti pripremiti jedan dobar čaj. Kada je čaj bio gotov i kada ga je Azuro popio, zapravo čaj je bio jako odvratan, imao je ponovno svoju krasnu plavu krljušt i rigao je svoju vodu. Odmah je zahvalio vještici Pustuli i krenuo prema selu. Bilo ga je malo strah da mu seljani nisu oprostili njegovo ponašanje. Međutim, kada se vratio u selo
I mali i veliki pitali su ga u isti glas. Azuro, i što se desilo? Je li magija uspjela? Šta ćemo ako magija nije uspjela? Ali Azuro se nasmiješi i krene ispljunuti goleme mjehure vode u smjeru djece. A ona su odmah krenula skakati po nastalim lokvama. Selo je znalo da se njihov vatrogasac vratio. Čiča miča, gotova je priča. Pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo. Bok!